blagdan, odnosno svetkovina za ovu župu Gospe od Karavaja, jedan od najznačajnijih dana u vjerskom životu, vjerujem, svakog vjernika župe Tisno. Evo, možete li kazati zbog čega ovdje vjernici u Tisnu vole ovaj blagdan i mole se majici Božje od Karavaja? Pa, dolaze hodočasnici, dakle, iz šibenske biskupije, zadarske nadbiskupije, ovdje svojoj nebeskoj majci, Gospi koju slavimo kao Gospu od Karavaja u njezinom svetištu. Ovo je svetište Gospe od Karavaja, šibenske biskupije, kao i mnoge zahvale za uslišanja koja su dobili na zagovor Gospe od Karavaja. Vi ovu svetkovinu često vezujete uz obitelj. Ova svetkovina je posvećena obitelji. Pa svakako, jer ovdje dolaze, dakle, vjernici, ali i cijele obitelji zajedno i sa djecom. Tako da mi na večernjoj misi, na sam blagdan, na kraju mise u 18 sati, imamo i blagoslov djece. Tako da mnogi roditelji i donose svoju djecu baš na taj blagoslov. Dolaze vjernici, spomenuli ste i zadarske nadbiskupije, oni isto tradicionalno dolaze u Tisne kod časte Gospe od Karavaja. Da, to je tradicionalno povezano sa Zadrom, tako da oni gravitiraju ovdje i Šibenik iz različitih župa i samog grada Zadra. Dakle, ovdje, evo, već ovih dana je bilo dosta i poziva i pitanja da provjeru kad su mise, tako da mogu izabrat na koju mogu doći. Evo, vidim tu i oko svetišta, parking je proširen, radi se na obnovi svetišta. Da, evo, nedavno je gore malo i taj prostor proširen i uređen, tako da može malo više automobila stati koji dolaze gore, posebno oni koji ne mogu gore doći iz zdravstvenih razloga, pa onda i moraju autom. Evo. Naziv dolazi od mjesta Karavađo u Italiji, gdje je bilo ukazanje, gdje se Gospa ukazala pobožnoj ženi Ivanici na 26. srpnja 1432. godine, a onda ovdje su iz nekih svojih razloga došli neke talijanske obitelji, među kojima je obitelj Gelpi. Oni su se doselili u Tisnome i onda su ovdje donijeli i štovanje Gospe od Karavaja, dakle, donijeli su sliku i ovdje su kasnije sagradili malu kapelicu i odatle onda se širi ta pobožnost Gospe od Karavaja iz Karavađa ovdje u Tisnom. Evo, tako možemo reći da je on više od 300 godina.
gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom tvojim. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Da se molite za me, gospodinu Bogu našem. Da odlazi na nebo. I glasu tvome niko ne odgođe.